Hoće li otopliti od nas konačno rješenje pitanja knjiženja vojne imovine, smijenjenje uvjeta iz MAP-a? Je li to razlog prema vašem mišljenju? Moram reći da se meni čini da tu idemo naprijed kada je u pitanju rješenja imovine u cjelini. Evo, treba podsjetiti gledaoce da jedna komisija u okviru Savjeta ministara radi na rješenju tog pitanja. Ja lično mislim da je trebala takva komisija jedna da radi prije godinu dana, odmah u stvari nakon što su lideri političkih partija potpisali svoj politički pristup tom rješenju. Evo, danas možemo reći da bi ta komisija mogla vrlo brzo da završi makar jedan dio rješenja toga. Dakle, vojna imovina nije sporna. Ja ne vidim više da je bilo šta sporno kada je u pitanju vojna imovina. Istina, pojavljuju se neki novi glasovi, unose neki novi problem. A da višak vojne imovine sad ponovo ide u neku drugu vrstu rasprave, što je potpuno smiješno i nepotrebno i ne vodi rješenje. U pravu ste kad kažete da su iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država posebno vodili računa o rješavanju pitanja imovine, naročito vojne, jer je to vezano i za naš pristup MAP-u kao jednom od programa NATO-a. Danas, evo, i za gledalce, lično se nadam da je vrlo blizu rješenje tog pitanja. To neću posebno topliti odnose sa američkom administracijom, ali će njima biti vrlo važno, jer moram reći da su Sjedinjene Američke Države trudile da Bosna i Hercegovina dobije MAP. Ako je gospođa Clinton, kao jedna od najmoćnijih ljudi u svijetu u tom momentu, prije godinu dana, se trudila da Bosna i Hercegovina dobije, naravno da im je važno. Večeras ste pozvali političare da javno, dakle, riješe pitanje implementacije odluke Sejdić-Finci. Pozvali ste političare da riješe konačno pitanje vojne imovine, odnosno MAP-a. Na šta ili šta želite pozvati visokog predstavnika Valentina Incka? To ne mogu da kažem u jednoj rečenici, ali samo da ovo malo ispravim. Političari su, ovi šest bar, riješili pitanje imovine. Oni su potpisali sporazum kako to treba da se uradi. Nisu završili posao oko ustavne reforme i mislim da se tu trebaju potruditi. Mislim da Valentin Incko treba da pomogne svima u Bosni i Hercegovini koliko on može, a ne da odmaže. Evo da pokušam tu napraviti kratko razliku. Imao sam skoro s njim susret kada smo razgovarali u njegovom izvještaju koji još nije bio gotov i taj je susret bio dobronamjeran. Razgovarali smo o aktivnim pitanjima u Bosni i Hercegovini, ko šta od nas treba raditi i šta nas čeka. Tako treba da pomaže. Naravno da ako 15 dana nakon tog razgovora on napiše izvještaj koji je isti kao prethodni, samo sa nekim novim napadima, ovaj rekao ovo, onaj, ono, to nije pomoć. Takav nam ne treba OHR, ni visoki predstavnik, ni bilo ko iz međunarodne zajednice. Dakle, ovdje je po mom viđenju međunarodna zajednica dobro došla ako pomaže Bosni i Hercegovini u njenom razvoju. Svaka rečenica koja će voditi ka sukobu unutar Bosne i Hercegovine, bolje da nemamo takve međunarodne predstavnike, bez obzira koliko su nivoa u ovom slučaju Valentin Incko. Moj predlog pred zasjedanje PIK-a koje je ovih dana je dobro razmislio o svom daljem angažovanju. Ako ostaju kod svoje formule 5+2, onda će još malo pričekati, onda ćemo svi morati pričekati još malo da odu, dok ne riješimo još neka pitanja mi u Bosni i Hercegovini, ali do tada neka nam ne odmažu. Dakle, odmogao je visoki predstavnik s torniranjem odluke Centralne izborne komisije koja je napravila u federaciji lom dvogodišnji. Želite mi reći da je zato odgovoran Valentin Incko? Zato je isključivo on odgovoran. Naravno i oni koji su ga nagovarali, ali on je donio odluku. Kako komentirate da se danas međunarodna zajednica želi distancirati od krize u federaciji? Pa pretpostavljam da su svjesni svoje pogreške koje su uradili. Dakle, možda bi ovakva, kažem možda, to je hipotetički, bila ovakva kriza i da nije bilo te odluke visokog predstavnika. Ali je danas činjenica da je ona prouzrokovala ovo stanje ovdje. I zbog toga se i povlači. Mislim da je kriza u federaciji dio ukupnih naših odnosa, da su tu morali biti još odgovorni u ovom slučaju četvorka, jer nije ni važno koliko je, volimo mi da govorimo to četvorka, šestorka, sedmorka. Dakle, oni
koji su dobili povjerenje građana, su morali da budu odgovorni da to pitanje riješe. Znači, i nije sve jedno ni u drugom dijelu Bosne i Hercegovine kada je problem ovakav u federaciji. Svi imamo probleme oko toga. Ista bi situacija bila da je tako u Republici Srpskoj ovdje. Dakle, svi se moraju potruditi da se u ovakvoj situaciji ne dolazi, a pogotovo predstavnici međunarodne zajednice. Za predstavnike međunarodne zajednice, za bar ovu politiku u posljednjih godinu dana koja se vodi u Bosni i Hercegovini, mnogi politički analitičari, ako ne gotovo svi, kažu da je vrlo licemjerna politika. Oni u isto vrijeme pozivaju domaće političare da se dogovore i da neće rješavati probleme u njihovo ime, a zapravo vrlo dobro znaju da se političari ne mogu dogovoriti. Šta je rješenje onda, gospodine Radmanović? Rješenje je dogovor opet. Jer rješenje je dogovor domaćih. Da nije rješenje, po mom viđenju, nikakvo presjecanje, ako je to pravi izraz, dakle, nikakvo nametanje rješenja. U Bosni i Hercegovini će funkcionisati ono što se mi u Bosni i Hercegovini koji živimo dogovorimo. Svako nametnuto rješenje stalno će povlačiti da nezadovoljni se pozivaju na to da je to neko drugi uradio, i toga smo svjesni i ovih posljednjih 17 godina. Dakle, moramo se mi ovdje dogovoriti i međunarodna zajednica mora se tako ponašati. Dakle, inače se rješenje. Dakle, ima rješenja. Ne znamo ko iz međunarodne zajednice kome šta šapće. Ovo govorimo onome što je javno, što smo vidjeli. Dakle, ima tu i nekih drugih uticaja. Ti uticaji bi bili smanjeni ukoliko ne bismo imali ovu naredbodavnu ulogu međunarodne zajednice. I dok vi nju imate, uvijek ćemo se mi pozivati, mogu li oni povući neki značajni potez. Ja mislim da je to loše. Moraju oni da budu bez naredbodavne uloge, a da se mi ovdje naviknemo na jedan modern život u skladu sa događajima u 21. vijeku, a oni jesu dogovor. Kad govorite o događajima u 21. vijeku, želim vas pitati, zašto je Republika Srpska i da li je vama zapravo problem obilježavanja 100-godišnjice atentata? Iduće godine, naravno. Zašto je i to problem u državi? Ne bih rekao da je to samo po sebi problem. Značajni datumi se obilježavaju i kad su pozitivni ili negativni za neki narod, za neku zemlju, za neki prostor. Tako i ovaj. Međutim, ovdje se u startu ušlo u sukobljene rasprave oko obilježavanja 100 godina atentata u Sarajevu. Jedni su počeli da pričaju da će praviti spomenik na Vojvodi Ferdinandu, a drugi o tome da nema ni stopa Gavrila Principa. I to je odmah bilo ono što političar inače radi na ovom prostoru, pogrešno i loše tumačenje prošlosti. Mogli smo primijetiti ovdje da se svi vole baviti prošlošću, nazivaju je istorija, što uvijek nije tačno, i to i međunarodni i domaći političari, i to u pravilu rade loše. I to izaziva probleme dnevno političke. Moram reći da sam ja razgovarao o ovome već sa francuskim ambasadorom posebno, koji je nosilac tih aktivnosti, sa predsjednikom Fischerom, jer sam skoro bio u Austriji, koja također ima određene prijedloge, i rekao svoj stav oko toga. Dakle, mislim da treba obilježiti početak Prvog svjetskog rata kao događaja koji je bio najstrašniji do tada u prošlosti čovječanstva, koji je odnio ogromne žrtve, koji je posebno bio na ovom prostoru odnio ogromne žrtve, koji je bio uvod u sukobe ljudi koji govore istim jezikom na ovom prostoru, koji se poslije čitav 20. vijek odvijao. Samo treba biti vrlo oprezan. U Bosni i Hercegovini svi volimo sve tumačiti, kao što sam već rekao i kao što znamo, na razne načine, svako svog ugla, i ne treba nam tu još veći problem. I problem je već ispao, kao što vi u pitanju sugerišete. Nije sporno da se obilježi na više mjesta to. Pa čak nije sporno da imamo i različiti pogleda. Iako ja mislim da to treba pustiti istoričarima. Nek se oni koji se ozbiljno bave Prvim svjetskim ratom, a u svijetu ih ima mnogo, koji se bavili tim i napisali bezbroj publikacija koje nikada ne bi se moglo ovdje ni nabrojati, koji što znaju o tome, neka oni sukobe mišljenja
neki iznesu činjenice, nek se pozovu na arhivsku građu, sjećanje i sve ostalo, neka to bude ono gdje se može sukobljavati. Oko drugih stvari ne može i ne treba. Političar ne treba da uđu u tu priču, a vidim da se ona već širi regionalno, dakle ne samo ovdje u Bosni i Hercegovini, nek počinju regionalno da se daju tumačenja. Predsjedništvo će iduće sedmice biti u posjeti kod predsjednika Francuske. Pretpostavljam da će jedna od tema biti i obilježavanje Prvog svjetskog rata. To je prilika da damo svoj doprinos smiren, trezven, da objasnimo predsjedniku Francuske šta mi mislimo o tome. Spominjem Francusku jer je ideja za obilježavanje njihova još od prethodnog predsjednika. Ovih dana ću ponovo razgovarati s francuskim ambasadorom ovdje. Mislim da sve treba učiniti da se to obilježi na jedan dostojan način. Dakle, bez teških riječi, neka oni budu među istoričarima. Hvala vam za vaše izdvojeno vrijeme i nadam se da će političari ozbiljno shvatiti vaše zahtjeve koje ste izrekli večeras. Hvala vama što ste mi ustupili vrijeme. Ja se nadam da su oni već to shvatili, ali nisu još prevazišli neke male nesporazume koje imaju i da će to uraditi u narednom periodu. Ja vas moram pitati i moram, jer ste mi dali šagvor za to potpitanje. Koji su to mali nesporazumi? Jer se oni pretvaraju u očito velike. Ja kažem mali iz mog ugla. I to smo već zajedno nazvali. Znači, da ste vi na mjestu njihovom, vi biste to riješili mnogo brže i lakše. Ne mogu to potvrditi, jer da bi se nešto riješilo, mora nas se više dogovoriti. Dakle, nije dovoljna volja jednoga. Ali znam da bi sjedio satima i satima, danima i danima, dok ne bismo se približili rješenju. A malo je, jer znamo da smo već približili mišljenja oko rješenja Sejdić-Finci. I znamo da nam je to važno za dalji razvoj društva. Zato mislim da je malo. Zato se isplati sjediti i riješiti. Hvala vam što ste bili gosti. Hvala vam. Poštovani gledalci, bio ovo predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodin Nebojša Radmanović. Hvala za pažnju i doviđenje.